Drage moje gledateljice, u današnjoj emisiji ću vam govoriti o ranim jasnim simptomima raka debeloga crijeva kod žena. Govorit ću vam o tome i koji su glavni uzroci ove izuzetno teške bolesti koje je u zadnjih nekoliko desetljeća porasla nekoliko desetaka postotaka više nego prije recimo 10-20 godina. Sve u svemu i problemi leže u ovom značajno lošem načinu života. I kada govorimo o današnjoj emisiji, sve je znanstveno utvrđeno u studijima koji ću vam govoriti po segmentima, pa ćete moći sami provjeriti moje današnje informacije. Neke od istraživanja ću staviti naravno dolje ispod video zapisa, a kao i uvijek ovaj video zapis je namijenjen u informativne i edukativne svrhe. Za sve ostale savjete potražite informacije i liječenje vaših doktora. Ono što možemo reći, rak debeloga crijeva danas se smatra bolešću modernog načina života. Žene u periodu od perimenopauze i menopauze prolaze kroz značajne hormonalne promjene koje direktno utječu na funkcioniranje crijeva, probave, mikrobiote imunološkog sustava. Možemo reći da jedan od glavnih razloga zašto nastaje rak debelog crijeva u žena, ali i naravno i u muškaraca i specijalno nakon 40. godine života biti će desetljeće konzumiranje jako loše visoko prerađene hrane koja je jako osiromašena i mineralima i vitaminima i vlaknima, sve ono što nama treba, ali to je nažalost moderna prehrana modernog čovjeka. Suvremeni način prehrane je bogat crvenim i prerađenim mesom, zasićenim mastima, šećerom, bijelim brašnom, industrijski zapakiranom hranom, a jako je siromašna vlaknima, svježim povrćem i voćem, te stvara dugoročne upalne procese u crijevima. Istraživanje The Lancet Oncology 2019. godine analiziralo je više od 500.000 ispitanika i pokazalo je da su žene koje su svakodnevno konzumirale prerađeno meso imale 35 do 40% veći rizik od raka debeloga crijeva. Jer nizak uzrok vlakana bilo da je jedan od nekih najglavnijih rizičnih faktora ove bolesti. Prevedeno znači, kao što ova studija pokazuje, glavni rizik nastanka raka debeloga crijeva će biti svakodnevno konzumiranje ili većinu mjeseca visoko prerađenog mesa. Kobasice, slanine, šunke, ćevapi i slične vrste, recimo salame i slične vrste mesnih prerađevina danas su krcate ponajprije visokom koncentracijom štetnih hormona, antibiotika, ostalih vrsta kemikalija i mi kada takvu vrstu namirnica jedemo većinu tijekom jednog tjedna, značajno povećavamo rizik od raka debeloga crijeva. Dakle, ovo molim vas zapamtite. Jedan od najvećih rizika za nastanak raka debeloga crijeva će biti redovito konzumiranje visoko prerađenog specijalno crvenog mesa. Možemo nešto govoriti o hormonalnim promjenama i zašto je ovo važno, posebno nakon 45. godine. Prije svega govorimo o estrogenu koji štiti sluznicu debeloga crijeva. Regulira metabolizam žučnih kiselina i održava zdravu crijevnu mikrobiotu. Smanjuje kronične upalne procese. A studija obavljena u JAMA 2020. pokazala je da žene nakon menopauze imaju potpuno drugačiji sastav crijevne mikrobiote. Usporedi s muškarcima i ženama u perimenopauzi. Gubitak estrogena oslabljuje obrambenu barijeru crijeva i povećava sklonost u razvoju prekancerogenih polipa. Drugim riječima, menopauza mijenja način koji crijeva funkcioniraju, a mnogi, naravno žene, toga nisu svjesne. Jedan od glavnih razloga zašto osobe u modernom životu razboljevaju se od raka debeloga crijeva biti će sjedilački način života bez vježbanja i prekomjerna tjelesna težina. I mi živimo u vremenima kada je pretilost nikad viša u povijesti. Isto tako ovaj sjedilački način života znači da mi većinu tijekom 24 sata provedemo ili sjedeći ili ležeći. I mi kada ovaj način života prakticiramo 5, 10, 15, 20 godina, sasvim je jasno da ćemo imati problema sa probavom i problema sa crijevima, a veliki broj vas nikada nije čuo da upravo sjedilački način života i prekomjerna tjelesna težina dugog niza godina uzrokuje rak debeloga crijeva. Dalje ćemo govoriti, jedan od kritičnih uzroka bolesti će biti kronične upalne bolesti crijeva, kao što su Kronova bolest ili ulcerozni kolitis. Kod žena
s dugotrajnim upalnim procesima sluznice debeloga crijeva, ona je stalno oštećena i može ubrzati mutacije stanica, poremetiti imunološki nadzor, olakšati razvoj polipa i tumora. Časopis Gastroenterology 2020. godine navodi da su žene sa upalnim procesima crijeva u riziku od razvoja debeloga crijeva 2 do 3 puta veće od samoga procesa, što je bitno za reći. Ima još nekoliko informacija koje su znanstveno utvrđene, rekao sam nešto od tih istraživanja ću vam staviti dole ispod video zapisa, možete i sami pročitati i da potvrdite ovo sve što vam ja danas govorim. Govorit ću vam isto tako da se smatra da genetska predispozicija u smislu razvijanja raka debeloga crijeva igra otprilike ulogu negdje 10 do 15%. Dakle, rak debelog crijeva može biti genetski uvjetovan, ali on je u puno manjem postotku nego kada osobe imaju super loš način života dugi vremenski period, sve znanstveno utvrđeno. Još par informacija bitnih za razvoj raka debeloga crijeva. A to će biti stres, nedostatak sna i poremećaj crijevno-mozgovne osi. Stres potiče hormonalnu neravnotežu, promjene mikrobiote, ubrzano starenje stanice crijeva i kronične upalne procese. Istraživanje Nature Communication iz 2020. godine pokazalo je da kronični stres može promijeniti sastav crijevne flore unutar samo 2 tjedna i postaviti temelje za bolest debeloga crijeva. Dakle, gledateljice, rak debeloga crijeva nije bolest koja se razvija preko noći. Ona nastaje tiho i godinama, a žene u menopauzi nalaze se u razdoblju života kada hormonalne, metaboličke i lifestyle promjene stvaraju savršenu oluju za pojavu ove vrste bolesti. I zato je ključno shvatiti rane simptome raka debeloga crijeva. I govorit ću to, rekao sam puno puta, vi koji imate ovog tipa problema i želite prevenirati i spriječiti ovu bolest, naravno da možete nazvati moju ordinaciju, gdje ću se ja potruditi vama dati sve informacije koje bi vam mogle pomoći. Ukoliko ne možete ili ne želite našu pomoć, obavezno se javite kod vaših liječnika, specijalista, neka vam potvrđuju da liječe samo ovu vrstu bolesti. Oboljenja je ključno da shvatite da nikada sami ne bi smjeli sebe niti dijagnosticirati, niti liječiti. To uvijek trebate ostaviti medicinskim stručnjacima kojima vi izaberete. Idemo sada, moji dragi gledatelji, govoriti o ranim jasnim simptomima raka debeloga crijeva kod žena. Možemo reći, rak debeloga crijeva je opasan upravo zato što u svojim ranim fazama gotovo nikada ne boli. Jer crijeva nemaju živčane završetke koji bi nas upozorili na tumor dok je još mali. Umjesto boli, tijelo šalje niz suptilnih signala, a žene zbog hormonalnih razlika, metabolizma i načina života često imaju simptome koji se pogrešno pripisuju menopauzi, stresu, intolerancijama na hranu ili probavnim smetnjama. Upravo zato je edukacija ključna, a onaj tko zna prepoznati rane simptome bolesti ima najveće šanse za potpuno izlječenje i ovome isto tako dokazano u znanstvenim studijima. Svi vi, i kada sad čujete ove moje rane simptome bolesti, čim prije pronađete i otkrijete rak debeloga crijeva, on se puno jednostavnije liječi. Nema ništa gore nego ignoriranje i čekanje da se nešto riješi samo od sebe, a zapravo situacija će biti sve gora i gora. Ajde, molim vas, zapamtite, moji drage gledateljice. Čekanje u smislu rješavanja bilo koje vrste bolesti, tako i raka debeloga crijeva, je najgora stvar što možete imati. U ranim fazama bolesti, kada posjetite vaše liječnike, otkrije se ranije, onda se može adekvatnije liječiti. Prvi simptom raka debeloga crijeva će biti kroničan umor i manjak energije. Ovo je jedan od najčešćih prvih simptoma kod žena, a pritom je jedan od najpodcijenjenijih. Jer rak debeloga crijeva može uzrokovati mikroskopska krvarenja koja se ne vide golim okom, a ta krvarenja polako iz dana u dan iscrpljuju zalihe željeza. A kada razina željeza padne, smanjuje se hemoglobin, a tijelo više ne može prenositi kisik kao što bi trebao. Rezultat je izuzetno iscrpljen osjećaj, nedostatak zraka pri manjim naporima, slabost, vrtoglavica i lupanje srca. Žene često misle da je to samo zbog menopauze, stresa na poslu ili neispavanosti. Ali kronična anemija bez jasnog uzroka uvijek zahtjeva pregled.
Istraživanje iz British Journal of Cancer iz 2018. potvrdilo da je anemija jedan od prvih otkrivenih simptoma u žena koji imaju rak debeloga crijeva. Hoćete li, molim vas, zapamtiti ovu jako ključnu informaciju? Anemija i kroničan umor duži vremenski period je jedan od najranijih simptoma raka debeloga crijeva. I problem je što ova vrste simptoma se često povezuju ili zanemaruju sa nekim drugim bolestima, a na kraju pameti nikome nije da je upravo anemija i kroničan umor, i to je znanstveno dokazano, jedan od prvih simptoma raka debeloga crijeva. Da li vodite računa, moji dragi djece? Biti će promjene u pražnjenju crijeva koje traju dulje od 2 do 3 tjedna. Ako se vaš ritam pražnjenja crijeva značajno promijenio i to traje 2 ili više tjedana, to je rani znak da crijeva šalju upozorenje. Obratite pozornost na česte proljeve bez jasnog razloga. Dugotrajan zatvor, osjećaj nepotpunog pražnjenja. Potrebu da ponovo idete u WC odmah nakon pražnjenja, te olovkaste ili uske stolice. Ovakve promjene mogu biti uzrokovane time da tumor polako sužava lumen crijeva. Mijenjajući način na koji stolica prolazi, a istraživanje BMG-a iz 2015. pokazalo je da žene koje imaju promjene ritma stolice dulje od 14 dana imaju dvostruku vjerojatnost da se radi o malignom oboljenju raka debeloga crijeva. Što znači 2 tjedna i više imate problema sa stolicom. Može biti kontinuirani zatvor, može biti proljev, može biti miješano. Možete imati promjene stolice da nemate stolicu nekoliko dana, ali što je ključno za reći, jedan od onih simptoma koji ukazuje da osoba ima rak debeloga crijeva biti će male količinske stolice dnevno. Najčešće vaša stolica u jednom danu, kada osoba ima rak debeloga crijeva, biti će od 250 do 300 grama dnevno. Male stolice koje često budu duguljaste. Ja ovo često pokazujem mojim pacijentima kao olovka. Dakle, imate stolicu koja je ovako uska, duguljasta i mala u količini, često je znanstveno dokazani simptom raka debeloga crijeva. Isto tako vodite računa o krvi u stolici. Ovo je jedan od najozbiljnijih znakova, jer žene često misle da krv potječe od hemoroida, što je moguće, ali hemoroidi rijetko uzrokuju kronično krvarenje iz unutrašnjosti crijeva. Krv se može pojaviti i može biti svjetla, obično iz donjeg dijela crijeva. Može biti tamna ili gotovo crna iz viših dijelova debeloga crijeva. Ili nevidljiva, otkriva se samo testom stolice na okultno krvarenje. Studija iz Annals of Internal Medicine 2017. objavilo je podatak da se čak 40% žena prvo liječi zbog navodnih hemoroida i tek nakon nekoliko mjeseci dobije ispravnu dijagnozu. Ključno je, opet nismo postavili dijagnozu tada kada smo trebali i onda ovi pod navodnicima hemoroidi kasnije se ispostavi da su rak debeloga crijeva. Molim vas, vodite računa. Imam jednu zahtjevu, kako bi rekao, jednu želju od vas, moji dragi. Ajde, molim vas, ovaj moj videozapis dolje ispod videozapisa komentirajte. Svi iz cijeloga svijeta koji me pratite, ukoliko ste vi imali iskustva sa rakom debeloga crijeva, možda vi, možda neki od vaših najbližih, kako su se kod njih pojavili simptomi raka debeloga crijeva, molim vas, pišite dolje ispod videozapisa, pa vi dajete informacije koje ja možda danas neću reći na bilo kojem jeziku. To je jako, jako važno da pomognemo i drugim osobama. Idemo dalje govoriti. Govorit ćemo o neobjašnjenom gubitku težine. Ako ste izgubili 3 do 6 kg, a da niste promijenili prehranu niti tjelovježbu, to je znak da tijelo troši energiju na način koji nije uobičajen. Gubitak težine može biti povezan sa povećanom potrošnjom energije tijela u borbi sa tumorom, promjenama metabolizma ili gubitkom apetita, hormonalnim promjenama izazvanim bolešću. American Cancer Society navodi da je gubitak težine bez razloga jedan od najvažnijih simptoma svih tumora probavnog sustava, što je jako, jako bitno za reći. Dakle, to su nažalost simptomi u onim kasnim fazama, kritičnim fazama oboljenja raka debeloga crijeva. I naravno, jedan od onih simptoma itekako može biti kada osoba je kontinuirano napuhana, naravno naduta, ima kontinuirano osjećaj bolova u samome stomaku koje traje danima, ponekad i tjednima, može ukazivati na rak debeloga crijeva. Isto tako vodite računa da često ljudi imaju osjećaj da nešto blokira crijeva. Ovaj simptom koji se često pojavi tek nakon što je tumor počeo zauzimati značajan dio crijevnog lumena.
Žene mogu osjetiti kao da se crijeva ne prazne potpuno, osjećaj prepreke u abdomenu, osjećaj punoće već nakon maloga obroka, te napuhnutost čak i nakon lagane hrane. Ovo je znak da je potrebno potražiti liječničku pomoć. Te promjene apetita, jer često probava usporava i može se javiti gubitak apetita, gađenje prema određenim namirnicama, osobito prema mesu, osjećaj rane sitosti te mučnina nakon masne hrane. Ovi simptomi nisu specifični, su isključivo za rak, ali kada se jave zajedno sa prethodnim, nužno je učiniti jako bitan pregled, što je jako bitno za reći. Jeste me shvatili, moji dragi gledatelji? Ovaj videozapis je namijenjen da shvatite koji su glavni uzroci, koji su glavni simptomi raka debelog crijeva, naravno kod žena, i to je ključno za reći. Kao i bilo koja bolest, tako i ova izuzetno teška bolest, bitno je shvatiti u onim ranijim fazama. Uvijek su promjene načina života i stil života ključan razlog zašto nećete dobiti rak debeloga crijeva. Upravo iz tog razloga, moji dragi gledatelji, vi koji ne znate, ja sam nedavno izdao moju 4. knjigu koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi, 3. dio, koji je službeno u prodaji. Ali uistinu, vi svi koji nikada niste čuli pa ili znali o nutricionizmu i prirodnim lijekovima, ja bih vam stvarno preporučio. Ja sam napisao do sad 4 knjige o prirodnim lijekovima i o zdravoj prehrani. Svi vi koji nemate moje knjige, toplo vam preporučujem. Uzmite dolje ispod video zapisa, imate internetsku stranicu MarioLab.hr. Moje knjige su prevedene na mnoge strane jezike i u njima vas učim kako da prevenirate i sprečavate rak debeloga crijeva i mnoge druge bolesti. I toplo vam preporučujem, jer je uvijek ključ u svemu tome edukacija. I vi svi koji već imate moje knjige znate da u njima imate preko 1000 stranica informacija o nutricionizmu i prirodnim lijekovima koje ja nikada nisam rekao na mom YouTube kanalu. I nikada ih neću ni reći, jer sve te informacije se ne stignu staviti na internet, ali zato postoje naravno u mojim knjigama. Svi vi naravno koji želite kupiti moje knjige imate dolje ispod video zapisa, a ukoliko je ovaj video zapis naravno bio od koristi, molim vas da ga i podijelite sa drugim osobama. I naravno neću vas ostaviti, moji dragi gledatelji, danas bez mišlju iz Biblije, to mi je jako drago pričati. Danas ćemo čitati nešto jako bitno iz Biblije i čitat ćemo Evanđelje po Marku 9:33 i govorit ćemo o nečemu što se naziva tko je najveći. U Bibliji piše: dođoše u Kafarnum, kad je već bio u kući, upita ih: o čemu ste putem raspravljali? Oni su šutjeli jer su putem raspravljali međusobno o tome tko je najveći. On sjede dozva 12 pa im reče: tko želi biti prvi, neka bude zadnji od sviju i sluga svima. Zatim uze malo dijete, postavi ga među njih, te ga zagrli, reče im: tko primi radi mene jedno od ovakvih malenih, mene prima. A tko mene primi, ne prima toliko mene, nego više od onoga koji mene poslao. U ovom odlomku Isus svojim učenicima se vraća u Kafarnum kad su već bili kući i pita ih: o čemu ste putem raspravljali? I možemo reći da vas ovaj odlomak podsjeća na 2 ključne poruke za naš život. Prvo, poniznost i briga o sebi i drugima, jer naše zdravlje uvijek počinje u trenutku kada se ponizimo pred istinom. Kada priznamo da našemu tijelu nešto nije u redu, da trebamo pomoći, da trebamo preispitati i tražiti medicinski savjet. Jeste shvatili, moji dragi gledatelji? I u Bibliji naravno pišu slične informacije, samo što mi nismo svjesni. Uvijek, mislim to sam rekao puno puta i ponovit ću još puno puta, stručno liječenje dajte liječnicima, izabranim medicinskim stručnjacima ili stručnjacima kojima vi vjerujete. Nikada ne smijete sami sebe niti dijagnosticirati, niti liječiti, niti na osnovu mojih videozapisa koji su stvarno napravljeni u edukativne svrhe i samo informacijske svrhe. Nikada nisu razlog da vi sami sebe sada nešto dijagnosticirate i liječite. Molim vas, budite pametni, posavjetujte se sa vašim liječnicima. Dalje vodite računa. U Bibliji nam ovdje govori se da velikim nas čini služenje. Jer možemo reći, u današnjoj emisiji govorili smo o simptomima raka debeloga crijeva, temi koja može spasiti život. A Isus nas podsjeća da najveći među nama nije onaj koji se uzvisuje, nego onaj tko služi, tko pomaže, tko spašava, tko grli, tko učini dobro djelo bez da ga itko vidi. Svaki puta kada podijelite informacije koje mogu pomoći drugoj osobi, svaki puta potaknete nekoga drugoga da ode liječniku.
Svaki puta ohrabrite nekoga tko se boji pregleda. Vi postajete upravo ono čemu Isus govori, službenik dobra, sluga ljubavi i netko tko ti čini nešto veliko. I to vas uvijek molim, moji dragi gledatelji, ja stvarno bih želio da ove moje informacije podijelite vašem internetu, ne znam, Facebooku, Instagramu i putem YouTube-a, jer ove informacije, nažalost, bit će vama dostupne samo 2 do 3 dana i ovaj video zapis više niko nikada ga neće ni vidjeti. Ali ključno je da shvatite da vi veliku ulogu igrate kao i ja u pomoći drugim osobama i molim vas, ovaj video zapis podijelite, to nas uči naravno i sama Biblija. Isto tako vodite računa, kada Isus zagrli dijete, stavi ga u središte, on poručuje, budite jednostavni, budite iskreni, budite poput djeteta kada je riječ o istini. Rak debeloga crijeva, kao i sve druge bolesti, ne čeka. A mi, da bismo zaštitili sebe i svoje najmilije, moramo biti dovoljno iskreni da reagiramo na vrijeme, u tome je prava veličina. Tko čeka, nijedna bolest, tako ni rak debeloga crijeva, neće proći sama od sebe. Nemojte se bojati, jer u prvim ranim fazama bolesti se to najjednostavnije i lakše rješava. Moji dragi gledatelji, još bih htio samo napomenuti, naravno svi ovi moji video zapisi isto tako ih možete vidjeti u nekakvim playlistama ili drugim video zapisima. Puno o raku debeloga crijeva imate u ovom linku ovdje pored mene, ovom malom prozorčiću. Ako želite saznati puno više o prirodnom liječenju, simptomima, možete ga pogledati. Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio vašu obitelj. Vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav!